Prošle smo godine trošili više, rasle su nam plaće, a povećane su i investicije, robni izvoz te izvoz usluga. Sve to, navode iz Državnog zavoda za statistiku, dovelo je do rasta bruto domaćeg proizvoda u 2019. godini za 2,9%. Iz vlade, navode, procjenama su zadovoljni. Dakle, to je ono oko 3% s čime možemo biti zadovoljni, to u skladu i sa našim projekcijama, sa svim onim što nazivamo zdravim gospodarskim rastom i zdravim gospodarskim temeljima. Da upravo u tom smjeru ide hrvatska financijska politika, naveo je premijer, potvrđuje i prošloga tjedna izdana obveznica na domaćem tržištu kapitala. Obveznice koja u tri tranše, dakle na 5 godina, na 14 godina, na 20 godina, ide sa kamatama od 0,25, 1%, 1,25, da bismo refinancirali dospijeće obveznice 12,5 milijardi kuna koja je bila 10 godina stara i gdje su kamate bile 6,5 i 6,75%. Riječ je dakle o obveznici vrijednoj ukupno 15 milijardi kuna, zahvaljujući kojoj će se ostvariti značajne uštede. To konkretno znači da taj novac državu sada godišnje u smislu kamata košta za 716 milijuna kuna manje nego što nas je koštao do sada. Hrvatska je tako zabilježila gospodarski rast 22. tromjesečje za redom, iako je BDP u zadnjem kvartalu rastao nešto sporije nego u prethodnom. Kada se podvuče crta, ostvareni rast brži je nego u 2018. godini. Naša vlada dokazala da ima odgovornu fiskalnu politiku, dakle trošimo onoliko koliko zarađujemo, razdužujemo državu, dakle ne zadužujemo našu djecu, nove generacije, nego obrnuto. Kada se usporedimo s drugim članicama Europske unije, podaci također obećavaju. Hrvatsko gospodarstvo napredovalo je, navode iz Zavoda za statistiku, gotovo dva puta brže od europskog prosjeka. Naravno da ćemo učiniti u razdoblju koje je pred nama da nastavimo sa tim trendom i ulaganjem i apsorpcijom europskih fondova. Prema tome, obzirom da smo među onim zemljama koji imaju puno viši gospodarski rast nego prosjek EU-a, prosjek EU-a kao što ste vidjeli 1,5%, smatramo da smo na dobrom tragu, ali moramo se truditi i dalje. To potvrđuju i posljednji podaci Europske komisije, prema kojima je Hrvatska na 10. mjestu među članicama Europske unije po ostvarenom gospodarskom rastu.